Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Very memorable day. Today, FACC is a partner to the global aerospace industry, and our technologies are installed on every airplane that is existing today. So every second, an airplane with FACC technology from all of our valued customers lands or takes off somewhere in the world. Dobar dan svima, veliko mi je zadovoljstvo danas sudjelovati na ovom svečanom otvaranju tvornice Fisher Advanced Composite Components i pozdravljam prije svega gospodina Machtlingera, gospodina Panga, kao i veleposlanike i Austrije i Kine. Pozdravljam ministra Filipovića, predsjednika saborskog odbora za gospodarstvo, gospodina Tušeka, načelnicu Jakovlja, gospođu Borovec, predstavnike Zagrebačke županije, sve vas koji ste danas ovdje, jer je ovo jedna lijepa prigoda, jedna lijepa prilika da malo emancipiramo sve ono što se radi na poticanju i privlačenju ulagača u Hrvatsku. Budući da je gospodin Machtlinger već održao govor, ali naša mala konverzacija danas tijekom ovog otvaranja je dosta indikativna za komparativno sagledavanje zašto Hrvatska. FACC je gledao gdje investirati, da li u Poljsku, u Češku, u Slovačku, u Ukrajinu, u Rumunjsku, u Bugarsku, u Mađarsku, u Srbiju ili Hrvatsku. I oni su donijeli odluku da se ova investicija učini upravo u Hrvatskoj. A ovo je, vodimo računa o činjenici, globalna kompanija. Kompanija koja ima urede u Austriji, u Sjedinjenim Američkim Državama, u Kini, u Indiji, u Slovačkoj. Dakle, riječ je o nekome koji ima jako dobru perspektivu i osjećaj kakva je ulagačka i poslovna klima diljem svijeta. Ladies and gentlemen, thank you everybody. Dakle, ovako sad malo je na hrvatski, dame i gospodo, everybody who was invited to open the... Jakovlju ili prigodi nazočiti na otvaranju ove tvornice dijelova za različite tipove zrakoplova kompanije Fisher Advanced Composite Components. Drago mi je da je gospodin Machtlinger, s kojim sam razgovarao prije 3 godine, kao čelni čovjek kompanije odabrao upravo Hrvatsku zajedno sa svojim suradnicima u konkurenciji čak još 8 zemalja i da je na to utjecala i politička stabilnost i jasan smjer zemlje kojim idemo i prema europodručju i prema Schengenu, kvaliteta tržišta rada, dakle sposobnost i obrazovanost naših ljudi, isto tako izvrsna prometna povezanost ovdje u Zagrebačkoj županiji, blizina i glavnog grada, i zračne luke, i autocesta, i željeznica, i luke Rijeka, sve je to za kompaniju koja ima svoje urede u Kini, Indiji, Sjevernoj Americi, Austriji, Slovačkoj i drugdje, jako dobra referenca i siguran sam da je ovo najava da ćemo imati do 2025. 700 novih radnih mjesta u samu vrijednost ove investicije od 15 milijuna eura. Signal da će ova kompanija koja je u suvlasništvu austrijskom i kineskom dugo ostati ovdje. Razumijem da je prostor koji su kupili upravo ovdje u Jakovlju tako velik da ćemo, siguran sam, kroz godine koje budu pred nama doživjeti izgradnju i novih ovakvih hala.